Reizdanje albuma Bitanga i princeza najprodavanije izdanje u Hrvatskoj. Prošla je godina od odlaska televizijskog velikana Miroslava Lilića. Klapa Štorija predstavlja spot za pjesmu Budi mi smiraj. Luda noć, ja sam momak na lošem glasu, u ovom gradu ako si ti. Remaster ploče Bitanga i princeza Bijelog dugmeta popeo se na prvo mjesto top ljestvice prodaje domaćih albuma. Riječ je o četvrtom studijskom naslovu grupe Bijelo dugme objavljenom prije 45 godina, a čije reizdanje je napravljeno u studiju Abbey Road. Obljetnički album Bitanga i princeza dolazi s originalnim cezuriranim omotom Dragana S. Stefanovića i donosi 7 izvrsnih pjesama. Na zadnjem sjedištu moga auta, ali je glupo zaboraviti njen broj, Bitanga i princeza, a koliko si ih imala do sad, ipak poželim neko pismo, te emotivne balade Kad zaboraviš Juli i sve će to mila moja prekriti ruzmarin s njegovi šaš, u kojima Bijelo dugme prati simfonijski orkestar i zbor. Šta će tata reć? Ne, Bitanga i princeza par! Prateći svjetske trendove u diskografiji velika legendarna izdanja, Croatia Records donosi na tehnološki najmoderniji način. Drugi prevareni žena, aj nje. Prošlo je godinu dana od kako nas je napustio Miroslav Lilić, televizijski velikan s karijerom dugom 43 godine. Bio je suprug, otac i veliki uzor mnogima. Bio si najbolji tata na svijetu. Ja sam sve što jesam jer me ti voliš. Tvoj plamen života i dalje će živjeti kroz mene i kroz sve one kojima si obogatio i ispunio život, a takvih je mnogo. Ja se od tebe nikada neću oprostiti. Zauvijek će živjeti u meni. Rođen je u Sivariću 1944. godine. Diplomirao je na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a od 1967. radi na televiziji Zagreb kao novinar, reporter i urednik. Od 1986. obnaša funkciju glavnog urednika programa televizije Zagreb, a zatim postaje i direktor programa. Tamo, ma tamo da tu. Bio je na čelu najveće diskografske kuće Croatia Records kao predsjednik uprave. Pod njegovim rukovodstvom potpisani su brojni ugovori s najvećim autorima i izvođačima. Uz mnogo toga pikarskoga, Miroslav Lilić imao je i barem 3 ozbiljno važne osobine. Veliku energiju, spremnost da osluhne svakoga, zadnja je ipak naravno bila njegova, i bio je sjajan i pažljiv u odnosima sa svojim suradnicima i poslovnim partnerima. Čitaju u našem slučaju pjevačkim, skladateljskim, producentskim zvijezdama i zvjezdicama, kao i medijskim djelatnicima. On je bio jedan od najradosnijih ljudi koje sam ja imala privilegiju i čast upoznati, još više čast družiti se s njim i s njegovom obitelji i provoditi i dane, pogotovo noći, u zajedničkom odrastanju Mateje, pa rekla bih i mene. Ono što moram reći, da u trenucima možda krucijalnim u mojoj karijeri je on bio moj brat, moj zamjenski otac u ovom poslu, veliki vitez i veliki zaštitnik, i nikad ga neću zaboraviti, vječno ću mu biti zahvalna što mi je čuvao leđa kad je to bilo najpotrebnije. U neovisnoj Hrvatskoj bio je glavni urednik HTV-a. U Domovinskom ratu osmislio je i sa suradnicima pokrenuo 24-satni program za slobodu, jedan od najzahtjevnijih projekata u povijesti televizije Zagreb. U tom je razdoblju inicirao suradnju s autorima i izvođačima antiratnih glazbenih spotova, kao što su Stop the War Tomislava Ivčića, te Moja domovina Zrinka Tutića i Rajka Dujmića. Moja domovina.
Godine 2011. napisao je autobiografsku knjigu Bez reprize, u kojoj je opisao svoj bogati poslovni i privatni život. Dobitnik je Zlatnog pera HND-a 1976. i 1984. te nagrade HRT-a Ivan Šibl za životno djelo 2007. Nositelj je spomenice Domovinskog rata te odlikovan redom Hrvatskog pletera. Otišao je čovjek koji je bio televizijski vizionar, veličina, čovjek koji je savršeno razumio medije. Njegova životna deviza bila je uključivost, nikad isključivost. Bio je čovjek trenutka, velike siveričke duše. Promatrao i razumio svijet poput mudraca. Oko sebe je okupljao različite svjetonazore i uvjerenja, ali pod njegovom smo palicom odlično se slagali. Život